da je to to. Virtualna trgovina, kvizovi, slagalice te brojni drugi interaktivni sadržaji. Sve to dio je putujuće izložbe Euro na kotačima. Euro na kotačima je zaista jedan koristan i interesantan edukativni projekt u suradnji Vlade Republike Hrvatske i Hrvatske narodne banke. Radi se o putujućoj izložbi koja putuje od Slavonije pa do središnje Hrvatske pa preko Primorja i Dalmacije. Trajaće sve do prosinca. Proći će kroz 27 hrvatskih gradova gdje će multimedijski sadržaj na zanimljiv način pružiti sve relevantne informacije o uvođenju nove valute. Građani naši mogu doći na izložbu, proći na primjerima kako će im život izgledati nakon 1.1. osvojiti možda i poneku simboličnu prigodnu nagradu. Ujedno potražiti odgovore na sva pitanja koja im još nisu jasna. Na raspolaganju su savjetnici, ekonomisti i edukatori. Izložba donosi kartu Europe s istaknutim državama europodručja. Informacije o izgledu novih kovanica, najvažnije datume u procesu uvođenja nove valute. Vodi posjetitelje na nove bankomate i u virtualnu trgovinu. Pokreni igru, imate 30 sekundi, imate budžet od 16 euro. U ovoj igri građani imaju priliku obaviti kupovinu osnovnih namirnica. Što su bliže zadanom budžetu, osvajaju prigodnu nagradu. Sve su ovo načini na koje se izložbom nastoji pobliže predočiti svakodnevni život s eurom. Postoji nekoliko punktova u njoj kojima naši sugrađani mogu isprobati kako će izgledati život nakon 1.1. Jedan od najzanimljivijih koji su nam prepoznali građani je u stvari virtualna trgovina u kojoj mogu skenirati cijene, zatim će dobiti određeni budžet i moraju taj budžet, ne smiju ga premašiti, ali moraju doći što bliže njemu skenirajući ponovno proizvode koje kupujemo i koristimo iz trgovina. Građani mogu pronaći i odgovore na pitanja koliko je što u eurima. Ovo je vaga u kojoj zapravo trebate privući novčanice kunama i probati koliko je to približni iznos u eurima. Evo, ja sam sad stavila 8 kuna i probat ću to usporediti s jednim eurom. Zaklikam usporedi, izađe mi vaga, ako je vaga ravna, onda znam da sam približno zapravo pogodila. 1 euro više je hrvatskih kovanica, pa će i tu, smatraju stručnjaci, trebati prilagodba. Zahvaljujući interaktivnim sadržajima, građani imaju mogućnost proći kroz čitav proces uvođenja nove valute, no najviše ih zanima što će biti s njihovim novcem na računima nakon uvođenja eura. Stručnjaci još jednom ističu, konvertirat će se po fiksnom tečaju. Ukoliko postoje nekakva nejasnoća ili dodatna pitanja koja možda još nisu uspjeli razjasniti putem medija, ovdje smo kolegica i ja kao predstavnice HNB-a, možete doći i pitati nas bilo što vas zanima vezano uz uvođenje eura 1.1. Izložba je svoje putovanje započela u Vukovaru 19. listopada, a završava ga 17. prosinca u Zadru. U Slavonskom Brodu na raspolaganju za sve informacije i pitanja građanima još je sutra od 9 do 14 sati.